Klančani su se zajedno sa svojim gostima i posjetiteljima okupili na svom trgu Antuna Mihanovića kako bi svi zajedno u dobrom društvu i odlično raspoloženi proslavili svoj dan grada. Sad već treća po redu manifestacija Dobro je Klanječko je bila je odlično posjećena, a glavni razlog tome su klanječke udruge koje su se ove godine više nego dobro pripremile za natjecanje u pripremanju vinskih gulaša i dizanih kolača. Aktivne pripreme u koje je bilo uključeno i brojno članstvo navodno su trajale i više tjedana, a recepti su bili najstrože čuvana tajna. Evo nas na trgu Antuna Mihanovića, manifestacija Dobro je Klanječko je tradicionalna, možemo reći, ovo nam je već treće po redu, ujedno je to i nekakva kulminacija dana grada Klanjca koji su započeli još prošloga vikenda uz blagdan Svetog Florijana kojeg smo slavili 4. svibnja. Ovo je dan klanječkih udruga, ove godine natječemo se u kuhanju vinskog gulaša i to onog zagorskog, bez kojeg je nezamisliva tradicijska zagorska svadba, jer se ujutro negdje oko 4-5 ne može sa zagorske svadbe bez vinskog gulaša. Naglasak i na klanječkom vinu, dakle u gulaš, u kotlić mora ići klanječko vino i stručnom povjerenstvu mora biti i dato na degustaciju. Naglasak je na vinu, a u gulaš naravno mora ići klanječko vino koje stručno povjerenstvo mora probati. Ocjenjivački žiri u kojem je bio promotor Podravkine kuhinje Dražen Đurišević, šef kuhinje hotela Picok te glavni šef gradonačelnik Zlatko Brlek nije imao jednostavan ni lagan zadatak, ali ga je obavio s puno šarma, dobronamjernih kritika koje će sigurno biti korisne iduće godine i još više pohvala. 14 klanjičkih udruga se natječe, počeli smo kuhati u 15 sati, a kuhamo 2,5 sata, znači negdje oko 17:30 je gotovo sve za degustaciju, za kušanje, dok se dame, znači ženske ekipe naših udruga ove godine natječu u izradi dizanih zagorskih kolača, orihnjače, makovnjače, dizanog kolača od sira, kuglofa, različitih pletenica, kruha. Imamo i prosudbeno povjerenstvo, vidjet ćemo kako će sve to završiti, tko će biti najbolji. Dobro je Klanječko je manifestacija na kojoj se svake godine uključi sve veći broj udruga s područja grada Klanjca. Prošle godine nas je kuhalo, ja mislim, 11 ekipa, ove godine 14, bilo nas je prijavljeno čak 18, međutim, nažalost, evo, danas se dogodilo da su neki odustali, ali iz opravdanih razloga, ne možemo ih kuditi. A naravno, tu na trgu bit će i glazbeni program, bit će tu i nastup dječjeg folklora, doći će nam u goste, naravno uvijek i nama dragi dječji vrtić sa svojim igrama, rekla bih onako za svakog po nešto. Vinski gulaš pripremali su Lovačko društvo Kuna, Športsko ribolovno društvo Sutla, Likovna udruga Oton Iveković, Udruga Korak po korak do zdravlja, Dobrovoljno vatrogasno društvo Rakovec, Udruga vinara Anton Mihanović, DVD Klanjec, Sportsko društvo Novi Dvori, Sportsko društvo Letovčan, Udruga vinara Trsek, Kulturno-umjetničko društvo Anton Mihanović, Moto klub Sokol, Streljački klub Predionica, Društvo Naša djeca, dok su se u spremanju domaćih dizanih kolača okušale članice Matica umirovljenika grada Klanjca i Društvo Naša djeca. Ono najvažnije, mi smo to malo zamislili kao nekako takmičenje, pa je danas između ostalog pripremanje vinskog gulaša. Tu smo stavili malo jednu zanku, pa smo im stavili malo miješano, znači pol svinjskog mesa, pol junišeg mesa, pa smo stavili onda još tome posebnu težinu na vinski gulaš bez vina nije vinski gulaš, onda da bude to još klanjičko vino. Pa evo, nakon što kuhanje završi, imamo po popularnim cijenama, bonove se mogu tu na štandu turističke zajednice kupiti po 10 kuna za porciju gulaša, a sav prihod ide u dobrotvorne svrhe. Svaki kuhar ima svoju tajnu za pripremu dobrog vinskog gulaša, no gradonačelnik Zlatko Brlek otkrio nam je svoju. Prije svega dobro meso, gulaš obično ide koliko mesa, otprilike toliko i luka. I da se meso ne bude pretvrdo, da se dobro skuha, da bude stafno, budući da je miješano meso, da se mora prije juniče meso staviti, pa nakon toga svinsko. A ove godine imaju i junići vrat i juniću lopaticu i svinsku lopaticu, znači svi moraju napraviti vrhunski gulaš. U pripremanju dizanih kolača premoćne su bile članice Matice umirovljenika, osvojivši sva tri prva mjesta. Prvu nagradu za makovnjaču odnijela je Anica Berbik, Tinka Bartolović bila je druga sa svojim dizanim kolačom od sira, a treća Brankica Greblički s dizanim kolača od rogača.
Cure iz Matice umirovljenika pojavile su se na trgu s daleko najvećim brojem svojih slatkih proizvoda, a cjelokupni prihod od prodaje donirale su osnovnoj školi Antona Mihanovića za potrebe financiranja maturalca za učenike slabijeg imovinskog stanja. Udruga umirovljenika grada Klenca ima nas 270 članova. Bilo je 11 ovih domaćica koje su pekle kolače, koje sudjeluju u pečenju kolača. Tradicionalni kolači klanječkog kraja su pretežno dizani kolači ili razne šrude. Evo, dizane kolača, orah, mak od rogača, dizani od sira, evo to je tradicija naša, i štrudle isto od jabuka i sira, bučnice i krafne. Ribolovno društvo Sutle iz Klanca, koji broji oko 100 članova, uključilo se u manifestaciju. Osim pripreme vinskog gulaša, pripremili su i šarane na rašljama, te pokazali pravo umijeće u pripremi te riblje delicije. No jesu li ribići u svoj vinski gulaš stavili ribu ili ne, otkriva nam predsjednik športskog ribolovnog društva Sutla. Najveća je tajna, prvo se meso preprži, pa se doda luk i dalje sve ostalo, temeljac i sve ostalo. Na ovogodišnjoj manifestaciji nastupala je vrlo zanimljiva ekipa koja sebe nazivaju svemirski kauboj. Evo, pripremu smo upravo napravili i krećemo sa vjerovanjem u naše kuharske sposobnosti da će moja ekipa napraviti gulaš jestiv. Imamo 4,5 kg mesa, imamo 2,5 kg luka, začine su po potrebi koliko možemo staviti, a nema tajne nikakve, jednostavnim domaća svinjska mast i tako druge stvari. I malo se moram angažirati. A danas prezentiramo novi model kuhanja kotlovine i gulaša za svemirske kauboje, mi se tako zovemo se. Dobrovoljno vatrogasno društvo Rakovec podijelilo je s nama svoja iskustva pripremanja vinskog gulaša, te kako su se odlučili priključiti kuhanju, te kakav je za njih gulaš najbolji. Mi smo inače DVD Rakovec, mi smo jedno od 4 društva vatrogasna na području grada. Inače smo aktivni, tako da oni računaju, grad računa na nas uvijek, tako da. Za sad ne zakazujemo. Jednostavno ili komplicirano pitanje je sad, no ipak odluka je pala kako dobro pripremiti vinski gulaš. Inače volim tako kuhariti malo i doma i na terenu i jednostavnost, ne volimo prević ovi egzotika. Mislim, to su neke drugi recepti, ali ako je vinski gulaš u pitanju, onda jednostavnost. Pobjedu je ove godine odnijela ženska ekipa društva Naša djeca, koja je pripremila vrhunski vinski gulaš za sve prisutne. Se kuhamo vinski gulaš, iako smo i lani bili laici u kuhanju i ove godine isto tako. Lani smo, moram reći, osvojili 3 prva mjesta što se tiče spremanja kolača. Ove smo godine isto dali na ocjenjivanje, pa ćemo vidjeti kako će biti i eto. Udruga Korak po korak uključuje se u većinu događanja u gradu Klancu, tako su se uključili u proslavu Dana grada te otkrili svoju tajnu dobrog vinskog gulaša. Uz Dane grada Klanca, koji već slavimo čitav ovaj prethodni tjedan, uključili smo se u kuhanje vinskog gulaša. Dobro je klanječko je. Ovo je već sad 3. godišnja manifestacija, mi smo učestvovali i prošle godine, jako nam se sviđalo, pa smo se uključili i ove godine. Koliko su ovakva druženja bitna za sve stanovnike i članove udruga s područja Klanca, otkrili su nam u udruzi Korak po korak. Bitno je da se udruge uključe, jer vidimo da i svi građani nas prate i sviđa im se da udruge nešto daju za grad. I vidi se već sad, iako još gulašu treba 2 sata da bude kuhan, da se ljudi okupljaju i da su svi veseli, zadovoljni. Kažu da bez vatrogasaca nema ni dobre manifestacije, jer ipak oni moraju uvijek biti spremni za sve. Vatrogasci su jedna velika udruga Huna koja pripomaže u svim funkcijama, pa tako smo se i priključili na kuhanje i danima grada Klanca. Kako vatrogasci pripremaju gulaš na vatrogasni način, otkrivaju nam svoju tajnu ili možda ne? Pa tajna gulaša se ne smije izdat nikada. To je naš recept vatrogasni koji ne smijemo izdat. Župan Krapinsko-zagorske županije Željko Kolar, koji je bio gradonačelnik grada Klanca kada je manifestacija Dobro je klanječko je prvi puta održana, no kako je došlo do same ideje? Dobro, moram priznati da ideja je bila od naših zapravo gospodarstvenika,
koji su došli i predložili, s obzirom na kvalitetu domaćih proizvoda koje imaju naši proizvođači na području grada Klanjca i aktivnosti udruga koje imamo, a da se što više uključe u obilježavanje dana grada, onda smo krenuli sa tom akcijom Dobro je Klanjičko je. I onda smo iz godine u godinu drugačiji sadržaj išli prema van. Ove godine je to vinski gulaš, prošle godine je bila kotlovina, prve godine su bili kobasice, špek i ovaj, suhomesnati proizvodi. Župan Željko Kolar otkrio nam je tajnu vinskog gulaša Klanjičkog kraja, te kako se on priprema i koji su sastojci potrebni. Pa kod nas u Klanjicu tajna dobrog vinskog gulaša je vrhunsko vino, jel? Tu ne treba otkrivati tu tajnu. Ja sam prošao sa malo štandove udruge, ima tu ono već iskusnih kuhara i majstora, pogotovo iz ribičkog društva, lovačkog društva, i oni svi već imaju dugogodišnje svoje tajne, ali ne možete ništa saznati od njih. Vrlo ljubomorno čuvaju svoje recepte, ali s obzirom na ekipu koja je, iako profesionalni kuhar, imat će danas vrlo, vrlo težak posao da odabereju najbolji vinski gulaš. Titulu najkorpulentnijeg kuhara premoćno je sa 115 kg ponio Marko Lunko iz dobrovoljnog vatrogasnog društva Klanjec, dok je najmlađa kuharica Ančica Somek iz kulturno-umjetničkog društva Anton Mihanović sa svojih 50,5 kg nije imala nikakve konkurencije kada je riječ o najkvitkijem kuharu. Najbolju navijačku ekipu okupljenu oko svog kotlića imao je u subotu dobrovoljno vatrogasno društvo Klanjec. Nagrade za pobjednike osigurala je Podravka, a vinski gulaši prodavali su se po simboličnoj cijeni od 10 kuna, te su sva prikupljena sredstva namijenjena dječjem vrtiću Kesten kao donacija klanjičkih udruga i građana uz Dan grada za uređenje vanjskog igrališta. Na pozornici su tijekom poslijepodnevna nastupili dječji folklor kulturno-umjetničkog društva Anton Mihanović i dječji vrtić Kesten te glazbeni sastav Graffiti Band. Već od prije podneva klanjički ribiči pripremali su šarane na rašljama koji tako postaju dio tradicije ove manifestacije. U svakom slučaju, lijepo poslijepodne na Klanjičkom trgu, puno smijeha, zabave, sve pripremljeno u kotlićima se brzo pojalo. A kakva je bila atmosfera, najbolje će vam pokazati galerije fotografija snimljenih u subotu na trgu.